Do najstarijeg sela u Bosni i Hercegovini dolazi se jako lošim putem. Po pretpostavkama mještana, 19 km puta čini makadam, ali vjerujte, vrijedi. Lukomir ili Luka Mira, kako je selo zapravo i dobilo ime, nalazi se na gotovo 1500 metara nadmorske visine i ujedno je najizolovanije selo u Bosni i Hercegovini. Selo je jedinstveno po mnogo čemu. Najprije po kamenim kućama koje su prekrivene šindrom od drveta trešnje, ali i po veselim stanovnicima koji, kako kažu, uživaju u životu u ovom selu. Ovdje smo nekada non stop bili. Bilo je da Bog sačuva. Nije bilo auta, nije bilo ničega. Konji su bili, volovi, to ti je zaprega bila, auta i sve to nije snimala. Bio je teret, veliki je teret bio, ljudi su ovdje borili se, onda su bile veliki snijegovi. Ne možeš da dođeš ti do štale od gotovoga hrane, ne mereš da položiš ovcama, ne možeš da položiš kravama. Zato je ovo selo ovako nabijeno. Da smo mi u jednom užem krugu, kada padne, bi pao snijeg, ja do vaše kuće, vi do moje, da se ukažu te prtine, da se more hajvan otjerati na ono, a da smo bili daleko gore rastrčani, Boga mi dok bi ovdje odavde došao meni ili ja njemu, bilo bi teže i tako. Ljeti je fino, naroda ima, dolazi, ima i djece, kad djeca završe škole, dođu, budu ovdje, fino. Jeste li kad prezimali zimu u Lukomiru? Pa ja sam djevojka dok sam bila. Kako to izgleda? 21 godinu sam ovdje, u ovoj sam kući rođena i ovdje sam 21 godinu bila i udala se ovdje i oselila u Sarajevo 80. Udala se i donosila i napravila kuću. Ovdje je bilo omladine kad sam se ja udala 80. Znači udala sam se u maju. Bilo je prelijepo. Puno sela, djevojki, momaka, nije moglo bolje na svijetu. Svi stanovnici Lukomira ovdje žive sezonski. Zimi ga napuste, a u proljeće se vraćaju. Međutim, svake godine ih je sve manje. Imaju stočari, pa onaj drže ljudi puno stoki. Pa on ne može stoka biti na planini, ovdje je veliki prostor, ima gdje da pase, ima i tako. Ali odavde na još, kad prvi snijeg padne, sve džematile ide, nema više odi. Prije maja mjeseca ništa, pus se ne održava, nema odi nikakva značaja. Recimo da ima nešto odi državno napravljeno, neke zgrade ili ovako nešto, ovo bi se čistilo neka. Ali sad to niko ne čisti, put tu nam nese, ma nema, to su tunjeli u maju, mi kad se selimo, ako nam ko hoće da progrne kroz snijeg, tunjeli budu, ima mjesto. Oni koji su se rodili i odrasli u ovom selu teško se mogu navići na tempo života u gradu. Čekaju prvo sunce kako bi mogli doći u svoju oazu mira. Turisti obično dolaze vikendom. Buka, huka, kola, smrad od kola, ovi što je nas... I oni kad dođu ovdje, velim ja njemu, ono jednome iz Slovenije, jednoj svenskoj, kada je momak i djevojka. Mariko, šta vas ovdje niko vuče da vi dolazite? Nije ovo kao što vi mislite, ili što sam se ja ovdje rodio i napatio, pa ovo meni nije baš ljubičasto kako, kao vama. E, moj kare, brat, ovim rječima. Kaže, meni je grada ovdje. Evo ovdje ja, kada je sada moja široka, dosta kada je puća, ja na nja bolje dišu. Djece u selu ima samo tokom ljeta. Nekada je Lukomir brojao preko 50 domaćinstava, a i za žene život je bio dosta drugačiji. Ima cura, momaka, mladije žena, mladije ljudi, bilo života, bilo svega. Kako ste se zabavljali? Pa fino.
Da. Bile neke igre društvene? Jeste, sijela su bila, tamo smo imali školu, pa smo u školi sijelo pravili, naprimjer 1. maj, pa izađe omladina iz Sarajeva, momci, pa sastavimo sijelo, pa tu sijelimo, hašikujemo, kolamo, igramo. E onda, ako imaš momka na prozor, stavi ljestve uz kuću i na prozor otvoriš prozor ako hoćeš, ako neš i hašikuješ i to roditelji ti spavaju, a ti na prozoru hašikuješ. To ti je tako bilo do sad. I bio živo, sine, a sad, Boga mi, teško. Jesu li, recite mi, momci dolazili iz Sarajeva po djevojke ovdje ili se to ipak nekako vjenčavali ljudi između sebe ovdje koji žive? Pa, da ti kažem, onaj većinom između sebe, a ima djevojke koje su odlazile, na primjer, u druga sela i dole iz Sarajevo, Hadžići, Tarčini. Ima i svuku. Ja imam onu za ovu kaknju. Upozna se šta ja znam po teferičima. Pozna se s momkom i uda se za njega. Posljednje vjenčanje bilo je 2006. godine. Omladine već odavno nema, iako ima, dolazi na dan ili dva. Svoj život već odavno grade u Sarajevu, Konjicu i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine. I Mine će uskoro spakovati svoje stvari i sići sa Lukomira. Čim prvi snijeg počne padat, kupi se narodi. Je li vam žao? Yes. I dalje uživate na Lukomiru. Ajde, balam, pa ovo je raj ovdje. Jes, majke. Lukomir je i dalje selo ni na nebu ni na zemlji. Mještani su prepušteni sami sebi i održavaju ovo selo ako ništa tokom ljeta. Kada njih više ne bude, vjerovatno da će onda samo ostati priča o starom bosanskom selu.